a ovog ranog jutra, kao što sam vam obećala, gosti već od 5 časova. Sa nama je Nena Šantić, naravno, Udruženje penzionera Stari grad. Dobro jutro, Neno. Dobro jutro, naravno. Kako ste ovog ranog jutra? Evo, pričamo. Odlično, ja sam uvek odlična. Bitna je uvek aktivnost. Evo, juče je bio i Đurđevdan, da čestitamo svima. Naravno, veliki verski praznik. Nije ono gde pola ide, pola slavi, ali jedan od većih verskih praznika i naravno svima čestitamo. Tako je. Imamo sada u ponedeljak pobuseni ponedeljak, takozvani. To je prvi ponedeljak, znači kada prođe Uskrs, pa prvi ponedeljak posle te, da kažem, uskršnje nedelje, i tu se izlazi na groblje. Uglavnom će naši stariji da izlaze na groblje, ali moramo da kažemo, nema sad više gužvi i polako počinje sa popuštanjem mera. Pa jeste, ali jako vodimo računa i taj odlazak na groblje također vodimo računa da nas ne bude puno, vodimo računa da imamo to rastojanje i nosimo maske. Ja sam to primetila. Ovi dana, nažalost, morala sam da idem češće na groblje. Odlaze nam neki bliski ljudi, ali to je život i to je COVID. Zato, molim vas, vakcinišete se što pre da se ovo završi. Tako je. Neno, evo, vi ste doneli nešto u studiju. Da, ovo je paketić koji, to su vitamini. Donela sam zbog toga što imam jako mnogo poziva u savjetovalištu da me pitaju prvo kad će dobiti. Molim vas, dobit ćete sigurno svi po nekom rasporedu, kao kad nose poštu, poštari dobijaju ove paketiće i nije jednostavno. Oni ovi dana izgledaju kao Deda Mraz sa velikom onom torbom, tako da oni raznose i ovde nije samo jedna kutija, dakle, potpuno je zatvoreno, ništa nije otvoreno, ako je otvoreno, znači da je ipak neko nešto intervenisao, jer mnogo njih mi kaže dobili smo samo jednu kutiju nekih vitamina, nije tačno, ovde je nekoliko kutija vitamina i u ovakvoj kesici se dobija. Znači, i potpuno je neotvorena. Prosto bi ja morala sad da cepam da bi otvorila. Znači, ne može drugačije. Tako da znate da su to ti vitamini i ne deli ih Udruženja penzionera, ne deli niko, nego vam poštar donosi na adresu kao što bi vam doneo bilo kako drugo pismo ili paket prema onom nekom rasporedu prema kome se dobijaju i penzije. Zaista lepa pažnja i to su itekako zanimljivi i korisni vitamini koji se nalaze u tom paketu. Također očekuje nas pomoć, 30 plus 30 evra. Pa evo, ići uče je krenula uplata. Prva uplata je od 3.567 dinara, da znate da je to toliki iznos koji će biti na vašem računu ili ako vam poštar donosi, onda budite malo sad strpljivi, pošto je penzija 10. u ponedeljak, onda će verovatno jedno i drugo zajedno da se donese, zavisi kakav raspored imaju poštari koji to donose. Moram da kažem da zaista svi morate da imate otvorena računa i to kažem zbog toga što sam ovih dana imala malo problema da objasnim ljudima da ne može penzija osim tako da se dobije preko računa. Neovisno od toga, ako ste otvorili račun u poštanskoj štedionici, također poštari koji vam donose, ali morate da imate račun otvoren. Nemojte oko toga da imamo nesuglasice. Da, morat ćete da odete u banku i stvari da otvorite taj račun. Poštanska štedionica je banka, Poštanska banka, kao i bilo koja druga banka. Prema tome morate to da uradite da biste dobili i tih 3.000 dinara. Ovi dana će biti prijavljivanje. Ja ne znam tačnu proceduru da vam sad ne bi na pamet pričala. Za ovih sljedećih 3.000 dinara koji će dobiti oni koji su vakcinisani. Znači ovo što je sad predsjednik najavio, tako da ćemo vrlo brzo znati tu proceduru, bit će u javnim glasilima i mi ćemo u emisiji također objasniti šta treba da urade, jer do sada je to, da li će to biti po automatizmu, ali ne može na ovaj način zbog toga što morate da pokažete potvrdu da ste vakcinisani ili vakcinisani i revakcinisani. Tako da vidjet ćemo, oni će objavljiti na koji to način, tako da toko maja, juna meseca će se dobiti. Da, vakcinisani ili revakcinisani do 31. maja, ali ja pretpostavljam da će biti i drugi krug dodatne pomoći. Ne, on će biti u novembru mesecu ovih 3.000 dinara. Onda će biti u septembru ono što je obećano još za penzionere, tako da će penzioneri ove godine malo veću pomoć dobiti od ostalih građana, ali Znate i sami kako su penzije, koliko su male, tako da svaki dinar dobro je značajan. Neno, šta ćemo da radimo sa ljudima, starim ljudima koji nisu penzioneri ili penzionerima, inostranim penzionerima koji su srpski državljani? Da li oni imaju pravo na ovu pomoć, ali nemaju pravo na pakete, gde se mogu prijaviti, da li se oni moraju prijavljivati na e-upravu? Pretpostavljam da moraju. Pa oni koji su naši državljani, a nosioci se naše penzije, oni nemaju nikakav problem. Znači oni će dobiti kao što dobijaju penzije po automatizmu. Međutim, naši državljani koji ne ostvaraju ovde penziju, a u inostranstvu ostvaraju, nemaju pravo na ove pakete i nemaju pravo na ovih 3000 koji ide po automatizmu. Imaće pravo na ove 3000 dinara zbog vakcine, ali to će morati da se prijave e-upravi. Znači, značimo ovih dana kako će biti ta procedura, jer oni nisu ostvarili nikakva prava po osnovu penzije u Srbiji. Dakle, nisu radili u Srbiji, nisu privređivali u Srbiji i nisu punili PIO fond. Znači, tako da ih nemamo na toj listi. Uvijek imamo taj problem oko tih takozvanih ino penzija, jer vrlo često rad u inostranstvu i rad u Srbiji zna da se spaja da bi oni imali pun staž da mogu da odu u penziju. Da li je to moguće da se spoji? Pa jeste, kako da ne. Kad neko ovdje podnese zahtjev za penziju, on mora tamo da navede tačno da li je radio u inostranstvu i onda mi po službenoj dužnosti PIO fonde, kad kaže mi srpska država, odnosno PIO fond iz Srbije, po službenoj dužnosti piše, ne znam, Makedoniji, Crnoj Gori, Australiji, Nemačkoj, Austriji, nije važno gde su radili, oni to kažu. I onda po službenoj dužnosti dobijamo te podatke. Spajanja staža vrlo često traži i država u inostranstvu u kojoj oni su radili da bi tu mogli da ostvare, jer sve države imaju neko svoje uslove. Kod nas je minimum 15 godina rada i 65 godina ovog momenta za muškarce, a 63 godine i 2 meseca za žene. Međutim, u nekim državama je to drugi uslov. Znači, ne mogu to da ostvare. Ovih dana sam imala stalno pitanje šta da radim, ne znam, imam u Nemačkoj ovoliko, imam u Srbiji, ja kažem, molim vas kad prijavite odlazak u penziju, znači izrazite želju da idete u penziju, molim vas morate sve da prijavite. I tamo vam i u rešenju stoji da morate sve podatke da date. Zašto je to važno? Zato što, recimo, pošto imamo nekoliko vrsta penzije, jedne su starosne, jedne su prevremene starosne penzije, to je ista kategorija. Druga su invalidske i treće su porodične penzije. Vrlo često imamo situaciju da kod porodičnih penzija jedan od supružnika je radio u inostranstvu pa je ostvario pravo na penziju tamo u inostranstvu. Ovde nije imao staž, a drugi supružnik koji ga nasleđuje ovde ima staž. Taj supružnik koji ovde ima staž, on ima pravo da se opredeli da li će uzeti muževljevu penziju ili ženinu, ako je iz inostranstva, da budemo rodno ravnopravni, ili će da ostane na svojoj penziji. Međutim, ostvarivanje prava na porodičnu penziju kada je Srbija u pitanju, oni koji su u radnom odnosu imaju tek kad završa radni odnos, kad je u pitanju porodična penzija. Evo, pre nego što nastavimo da pričamo i o invalidskim penzijama i pravima, ja ću pozvati naše poštovane gledalce da okrenu naš broj telefona ako imaju neka pitanja u vezi vakcinacije, penzija ili mnogih drugih stvari. Evo, pričat ćemo, prošao je dan sreće i vezano za to, mi imamo, možemo da se pohvalimo, Neno, jako dobrim odzivom za vakcinaciju. Negde imamo te podatke da uskoro stižemo na 50% vakcinisanih kod nas u našem glavnom gradu. To bi, ne samo u glavnom gradu, ja molim sve ljude da se vakcinišu, da što pre ovaj haos se završi. Jer vidite, ipak ta vakcinacija je mnogo nam doprinela. Drugo, počet ćemo lagano da se vraćamo u normalu. Tako da jeste, to nam je jako važno. Ja sam vrlo ponosna na penzionere generalno u čitavoj Srbiji, a u Beogradu posebno i na moj stari grad, pošto smo mi to prvi po broju vakcinisani, pogotovo penzioneri tu nisu izostali niko od njih. I opština nam je mnogo pomogla, ja to stalno naglašavam, zato što je dolazila po nas, vozila nas u dom zdravlja, vraćala i za revakcinaciju. I ne samo za to, ovih dana ima i reakcije na vakcinu. Mi smo u godinama kada imamo isticaj nekih naših bolesti, pa odreagujemo i na vakcinu, tako da to nije ništa neobično. I zbog toga također smo opet zvali pomoć iz opštine da odveze starije, da ih vrati. Svi mi hoćemo negde da pomognemo, ali ipak mlađi su, volonterski servis to hoće da urade, pogotovo mladi ljudi iz volonterskog servisa Crveni krest, a preko opštine Stari grad oni su to zdušno pomagali. Tako da nam je to jako važno i vidim da lagano, onako već svi više ne, kad gledaju televiziju, više ne broje se oboleli, daleko bilo preminuli, nego ajde, dobro je, sve je veći procenat, dobro je, sve vraćamo, sve mero popuštaju. Iako nama nešto ne znači posebno da idemo u restorane, da ručamo tamo, ali prosto vidimo da se život vraća. Jeste, Nena, evo čućemo, imamo nekoga na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Ko je sa nama ovog ranog jutra? Slobodan iz Ćuprije ovdje. Dobro jutro, Slobodane. Pozdrav za vas i pozdrav za Ćupriju. I ja vas puno pozdravljam i stalno vas gledam na televiziji. Hvala vam. Mogu da vam kažem da vam frizura odlično izgleda. Da li Neni ili meni? I jedno i drugi, ja se nadam. Hvala najlepše, hvala najlepše. Nadam se da je danas lepo vreme i u Ćupriji, odnosno bar jutro. Biće lepo vreme, da. Svi će polako. Ja rano pre 5 sati ustajem i vidim kroz prozor da je onako prijatno napolje. Jeste, 15 stepeni je u Beogradu, ja sam kad sam dolazila. Nevezano za ovaj razgovor koji trenutno vodite. Izvolite. Ja ovako imam neku minimalnu penziju, 15.000 i nešto, sa ovim povećanjem od 5,9%, znači to je 16.000. Hteo sam da vas pitam samo jedno. Što se izvršitelja tiče, da li mogu da mi obustave neku isplatu, a da me ne obaveste o tome? Znate šta? Da, taj zakon o izvršiteljima koji je usvojen tako kako je usvojen, vrlo nesretno je sročen, oni imaju pravo da vam obustave čak, nažalost, do 2/3 prihoda, da bi što pre naplatila neka, bila naplaćena neka dugovanja ka poveriocu. A pošto vam je mala penzija, vi imate pravo da vam samo 1/3 oduzimaju, ali onda morate u tom slučaju da se dogovorite sa poveriocem. Inače, izvršitelj je samo srednja karika između poverioca i vas koji ste dužnik. Ja ne znam zašto dugujete i po kom osnovu dugujete, jer ima negde kad je u pitanju infostan, struja i to su oni računi koji idu bez pečata i potpisa. Tu po automatizmu posle prvog, drugog meseca, već trećeg meseca te firme predaju izvršiteljima. Onda oni odlaze pa vas nađu u PIO fondu i onda vam oni po tom osnovu onog što piše koliko dugujete počinje se oduzima. Da vam kažem, mesečno u PIO fondu ima između 30 i 35.000 zahteva od strane izvršitelja u čitavoj Srbiji. Da. I onda oni po automatizmu to oduzimaju i to ne više izvršitelji. Oni imaju neku svoju nagradu što su vas našli, pa onda ako je advokat uključen tu da bi napisao nešto, on ima svoju nagradu i treća nagrada je ponovo izvršitelju kada završite sva plaćanja. Prema tome, vi možete da odete kod izvršitelja na vrata i da ga zamolite da vidite proceduru da ili preko njega ili lično pišete poveriocu. Ne znam kome dugujete. Međutim, ako su to javna preduzeća, još i možete da se dogovorite. Međutim, ako nekom lično dugujete nešto, pa ima sudska odluka, to ide onda mnogo teško. Jeste. Nepravedno je i rekli ste i sami da je taj zakon teško, jeste, ali tako je prosto. Jer mi smo imali, Aleksandra, dosta situacija gde recimo penzioner bolestan, ode u bolnicu, bude 2-3 meseca, nekad i duže. Tako smo i počeli priču oko toga. Onda se ispostavi da dobio zabranu 2/3 na penziju. Zamislio da 18.000 je koliko je to 1/3 kad ostane stvarno. A mi ćemo da čujemo koga imamo na telefonskoj liniji. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro. Dobro jutro. Ovde je Nila Ranković iz Karluđerice, Urica Đure Jakšića, broj 10. Dobro jutro, Milane. Dobro jutro vama i ovoj lepotici. Izvolite. Najlepše. To je vas, gospođo Aleksandra. Ona nas penzionera stalno zastupa, pa morao sam da je pohvalim. Hvala najlepše. Ja se borim za vaša i svoja prava. Izvolite, da li imate neko... Ja imam problem sa revakcinom. Zašto? Poslali su mi... Nisam čuo, nema već. Poslali su mi da treba na... da dođu 4. da me revakcinišu maja. Međutim, danas je 7. ja sam zvao koordinator Kaljuta, nešto će pobiti penzionere. Kao da je ovo njena država. Ona meni je besana sad, svaka priča, kaže, nešto tancujemo, ludujemo, Bog jedini zna. I kaže, vi ste se prijavili, kaže, kao i vali, sjedite, kaže, 60 dana u kući čekajte, kaže, kad popravimo auto. Ja nešto sad radim. Mnogo mi je žao što neko reagovao na taj način. Negde imajte malo razumevanja, nije opravdanje, nego prosto činjenično stanje da oni dnevno imaju hiljade poziva baš zbog ovakvih situacija. Ali evo da ja nešto vas zamolim, da se vi meni javite u ponedeljak. Znate da je savetovalište na 011 32 42 112. Uzet ću vaše podatke pa ćemo zvati call centar da vidimo o čemu se radi, da rešimo taj problem. Karluđerica je gradska opština, prema tome verovatno imaju neki problem oko rasporeda, pogotovo uhvatili ste praznik. To je najveći problem, pa onda negde su tu bila pomeranja. Bilo je čak i javno objavljeno da će to ovih dana biti pomeranje baš zbog praznika. Imajte razumevanja, sve ćemo to završiti. Nadam se da nije neka velika žurba da se negde putuje pa vam treba ta potvrda, ali ako jeste žurba, rešit ćemo. Evo, čućemo. Hvala gospodinu što nas prati. Čućemo, da li imamo još nekoga na telefonskoj liniji? Dobro jutro. Dobro jutro, ko je sa nama? Gospodin Božović, htio sam gospođu da pitam u vezi penzije. Pošto moja supruga ima penziju iz Njemačke, radila je tamo 10 godina, a ovdje je radila 9 godina. Kad je dobila penziju iz Njemačke, ona je ostvarila ovdje u stvari 14.000 penziju, međutim, kad je dobila rješenje iz Njemačke, oni su njoj ukinuli tu penziju, ne totalno, nego su smanjili kao nema pravo ovdje, nego 4.000 samo. Da. To spajanje penzije inostrane sa domaćom penzijom upravo ne može da pređe onu granicu minimalne penzije koja je 16.000 dinara. Takav je zakon. Moram da vam kažem, već godinama pišemo, protestujemo zbog tog člana zakona, jer moramo negde da to iznivelišemo, jer sabiranje njene inostrane penzije i ovih, što ste rekli, tih 4-5.000 dinara koje dobija, to je upravo ta minimalna penzija u Srbiji, jer ona ovde ima minimalan broj godina koje je radila. Tako da, ako mislite da nešto nije u redu, ne znam kad je dobila penziju, ali reviziju rešenja uvek imate pravo da tražite. Javite mi se 3242 112 od ponedeljka do petka, od 9 do 12 na tom telefonu, pa ćemo da vidimo šta možemo. Gospođa Nena Šantić, Udruženje penzionera Stari grad, ne samo na opštini Stari grad u Beogradu, već za sve penzionere u našoj lepoj Srbiji. Neno, hvala vam puno što ste bili gost Ranog jutra. Meni uvek zadovoljstvo. Vidimo se naredne nedelje sa novim odgovorima. Dakle, čestitamo i onima koji slave Markov dan. Tako je. I sve predstojeće slave koje nas očekuju. Tako je. I lepo. Osmeh. Zagrlite nekog. Znate što sam rekla? Nikom nije to zgore da osjeti toplinu. Tako je. A mi sada, poštovani gledaoci, idemo na vesti, a nakon vesti očekuju nas ponovo teme i o staračkim domovima i još mnogi druge zanimljivosti, zato ne menjajte kanal.